Dragi prvašići, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Za današnji rad treba će ti početnica tragu riječi, drugi dio, i pisanka moji tragovi. Promotri dio jedne stranice i svoje početnice. Naslov glasi D kao dobar dan. Što je dobar dan? To je jedan pozdrav. Kako ti pozdravljaš ljude tijekom dana? Izgovori pozdrave. Pred tobom se nalaze neki od njih. Napisani su. Dobar dan. Dobro došli. Dobar tek. Koga pozdravljaš s dobar dan? Možeš li prepoznati kojoj fotografiji možeš pridružiti taj pozdrav? Koga bi pozdravila ili pozdravio s dobar dan? Tako je. Trećoj fotografiji možemo pridružiti pozdrav dobar dan. Kojoj fotografiji možemo pridružiti pozdrav dobrodošli? To je pozdrav kojim nekome želimo dobrodošlicu. Najčešće pozdravljamo osobu ili više njih kada dođu u naš dom. To znači da ćemo ovaj pozdrav pridružiti prvoj fotografiji. Dobar tek. To je lijepa želja koju na početku objeda zaželimo onima s kojima objedujemo. Na drugoj fotografiji vidimo oca i djevojčicu koji objeduju. Prepoznaješ li vrstu hrane koju jedu? To su ukusne palačinke. Postoji li još neki pozdrav kojim pozdravljaš svoje prijatelje? Kako pozdravljaš svoju učiteljicu ili učitelja? Pozdravi su jako važni. Pozdravljaj ljude koje susretneš tijekom dana odgovarajućim pozdravom. Pozdravi koji su napisani započinju slovom koje ćemo danas učiti. To je slovo D. Odgovori na pitanja koja ću ti postaviti, a nalaze se u tvojoj početnici. Koga, kada i gdje pozdravljaš? Komu, gdje i kada govoriš dobrodošli? Kada izgovaraš dobro jutro? Koga pozdravljaš s dobra večer? U svojoj početnici na stranici 1, 2, 4, 124 nalazi se ovaj zadatak. Riješit ćeš ga u svojoj početnici. Potrebno je u zadatku povezati crtom sliku i riječ. Ako znaš da ovako izgleda slovo D, pokušajmo pročitati ovu riječ. Dlan. Prepoznaj koja slika prikazuje dlan i spoji ju crtom s riječju dlan. Čitamo sljedeću riječ. Djetelina. Koja slika prikazuje djetelinu? Ako znamo da je djetelina biljka, nije teško povezati biljku s riječju djetelina. Sliku biljke i riječ djetelina poveži crtom.
Pročitajmo sljedeću riječ. Dupin. Dupin je životinja. Ona živi u moru i nalazi se na ovoj ilustraciji. Poveži crtom sliku dupina i riječ dupin. I došli smo do četvrte riječi, pročitajmo ju. Dijete. Ostala nam je samo jedna ilustracija koja prikazuje dječaka. Dječak je dijete, pa poveži ilustraciju dječaka i riječ dijete jednom crtom. Sada ćemo pogledati kako možemo pravilno napisati slovo D. Prvo gledamo veliko slovo D i već vidimo da ćemo ga napisati između prve i treće crte. Počinjemo pisati odozgo prema dolje, povlačimo jednu ravnu uspravnu crtu, a potom početak i kraj crte spojimo jednom zakrivljenom crtom, zapravo nacrtamo jedan veliki trbuh. Na taj način dobit ćemo veliko slovo D. Promotri. To sigurno nije bilo teško i zato ćemo odmah pogledati kako ćemo pravilno napisati malo slovo D. Za razliku od dosadašnjeg načina pisanja nekih malih slova, D se razlikuje po tome što ćemo ovoga puta započeti pisati prvo trbuščić. Trbuščić slovu D pišemo između druge i treće crte, ali u lijevu stranu. Prvo ćemo napisati trbuščić između druge i treće crte ulijevo, a potom jednu crtu ravnu od prve do treće crte, koja će na kraju malo zavinuti udesno. Ako pogledaš samo ovu crtu, ovako kako ju treba napisati, na koje te ona slovo podsjeća? Tako je, na slovo L. Njega smo do sada već učili. Pogledaj kako je pravilno treba napisati slovo D. Na stranici 122.1.2.2 u svojoj početnici nalazi se ovaj zadatak. Riješit ćeš ga u svoju početnicu. Zadatak ćemo rješavati zajedno, pa možeš gledati u ovu video lekciju, ali rješavaj u svojoj početnici. Zadatak je zaokruži riječi u kojima je slovo D na kraju. Pročitaj prvo sve riječi, potom zaokruži olovkom samo riječi u kojima se D nalazi na kraju. Za to vrijeme zaustavi video, a kada riješiš zadatak, ponovo ga pokreni i provjeri jesi li točno riješila ili riješio zadatak. Provjerimo koje si riječi zaokružila ili zaokružio. Prva riječ je riječ rad. U njoj se D nalazi na kraju. D je i na kraju riječi bod, pa smo i nju zaokružili. I u riječi led nalazi se D na kraju i nju je bilo potrebno zaokružiti. Na kraju riječi med smjestilo se D. I postoji li još neka riječ u kojoj je D na kraju? Točno, to je riječ brod. Ako smo ovaj zadatak točno riješili, pogledajmo još jedan zadatak u početnici na istoj stranici. Pred vama se nalazi mnoštvo riječi.
Vaš je zadatak podcrtati riječi koje imaju dva slova D. Prvo pročitaj sve riječi, a potom olovkom podcrtaj samo one riječi u kojima vidiš dva slova D. Zaustavi video i nakon podcrtavanja ponovo ga pokreni i provjeri jesi li sve dobro podcrtala ili podcrtao. Provjerimo. Prvo smo podcrtali riječ medvjed. U toj riječi jedno D se nalazi u sredini, a drugo na kraju riječi. Trebalo je podcrtati i riječ sladoled. U njoj D vidimo u sredini i na kraju riječi. I u riječi pradjed nalaze se dva slova D, jedno u sredini i drugo na kraju riječi. Dva slova D nalaze se i u riječi drvored. Jedno D vidimo na početku, a jedno na kraju riječi. U riječi dosada D se nalazi na početku i u sredini riječi. Ostale su nam još tri riječi. Vidimo li i u njima dva slova D? Vidimo. U riječi dodir D se nalazi na početku i u sredini riječi. Ovo je točno rješenje. Provjeri jesi li ti točno ili riješila ili riješio zadatak. Pročitaj zanimljivu rečenicu. Danas sam se dobro naspavala. Koliko riječi ima ova rečenica? Danas sam se dobro naspavala. Jedna riječ, dvije riječi, tri riječi, četiri riječi, pet riječi. Ova rečenica ima pet riječi. Međutim, ako pravilno izgovaramo rečenicu, onda će ona glasiti ovako. Danas sam se dobro naspavala. Poslušaj još jednom i pokušaj sada prebrojiti koliko čuješ riječi u rečenici. Danas sam se dobro naspavala. Primijetila si ili primijetio da smo riječi danas sam se pročitali nekako spojeno, možda zajedno, kao jednu cjelinu, a potom riječi dobro naspavala. Ponekad ne možemo točno odrediti broj riječi ako ih samo slušamo ili ako riječi ne poznajemo dobro. Zato učimo slova da bismo mogli točno napisati riječi i pravilno izgovarati rečenice. Sljedeći je tvoj zadatak od riječi koje vidiš pred sobom sastaviti jednu rečenicu i napisati je u svoju bilježnicu. U sastavljanju rečenice može ti pomoći ovaj rečenični znak, jer ćemo po tome prepoznati da je ove dvije riječi moraju stajati na kraju rečenice. Izgovori naglas pravilno ovu rečenicu i prepiši je u svoju bilježnicu. Za domaću zadaću riješi zadatke na stranici 126 svoje početnice. Sigurna sam da slovo D nije predstavljalo problem i da će nas veseliti čitati nove riječi s novim slovom. Do sljedećeg susreta, veliki pozdrav!